Assalamu alaikum, ja sam Hikanović Ramzalija, učenik željezničkog školskog centra i danas ću vam govoriti o temi izazovi upoznavanja bračnog druga. Muhammed alihi selam dao nam je jedan od najboljih savjeta u izabiru bračnog druga. To jeste, rekao je u hadisu, ženu udaju četiri stvari: ljepota, porijeklo, imetak i vjera. Nađi vjernicu, naći ćeš u njoj sve. Moramo reći da se ovaj hadis podjednako odnosi i na muškarce kao i na žene. Muhammed alejhi selam u ovom kratkom hadisu daje jasnu poruku o čemu smo trebali da vodimo računa prilikom izabiranja bračnog druga. Iako je imetak danas jako bitan nekim ljudima, on ne treba da bude presudan za biranje bračnog druga. Izbor bračnog druga u ovo današnje vrijeme nije laka stvar, zato što mnogi ljudi više ne poštuju neke vjerske zakone i ne poštuju bračne drugove kao neke bitne osobe. Također, porijeklo je jako bitan faktor u izabiru bračnog druga, o kojima se nekada prije vodilo više računa nego danas. Ljepota je također jedan važan faktor za izabiranje bračnog druga, a danas ona čak predstavlja i onaj najvažniji. Međutim, vjera je najbitniji faktor, jer ako tu napravimo grešku, poslije nekog vremena ćemo sigurno osjetiti posljedice. Nadajući se da ste od mene danas nešto naučili, do sljedećeg puta, assalamu alaikum.